Dobro večer, poštovani dragi gledatelji. Dobrodošli u još jedan 1-1. General Krešimir Ćosić, moj večerašnji gost. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Hvala vama na vašem vremenu. Nismo se dugo viđali od onih 2000-te kad ste otišli u penziju, ali eto, iskoristili ste jako dobro ovo međuvrijeme. Vidio sam malo prije, kažem, nismo se baš sretali, pa nisam ni znao da ste imali koje kakvih nastupa sa Nobelovcima, a između toga ste napisali i nedavno objavili knjigu Između prošlosti i budućnosti. I to je bio, kako mi novinari uvijek moramo imati nekakav motiv i povod emisiji. Iako se s vama ima o čemu razgovarati drugom, recimo, volite potpisivati pisma ili ne potpisivati kako kad. 2000 ste jedno potpisali, ovo ne. U svakom slučaju ima se s vama o čemu razgovarati, ali i na jednoj višoj razini od ove svakodnevne trivijale. Naime, u ovoj knjizi, idemo odmah na posao, govorite više o budućnosti nego o prošlosti, iako bi čovjek, evo, tu ste na kaveru, ste dakle u uniformi mislio, još jedna knjiga o Domovinskom ratu i tako dalje, tako dalje. Ona to jest, i to na vrlo neobičan način o tome pišete, drugačije no drugi, ali ono što čini izuzetnom i tu vašu perspektivu zapravo ekscepcionalnom, to je to naglašavanje gotovo u svakom segmentu budućnosti. Ono što poneprije tvrdite jest da Hrvatskoj treba jedna suvremena moderna država. Što vi mislite o tim modernitetom? Kakva je to moderna država vama na umu koju još nemamo? Pa dobro, ja bih rekao možda o knjizi prošlost pola knjige, budućnost pola knjige. U Domovinskom ratu stvorili smo ono što je bilo nemoguće, postalo je moguće. Danas, nakon Domovinskog rata, nažalost, očekivanja da imamo državu, snažno gospodarstvo, prilično relativno veliki stopa gospodarskog rasta, značajnim udjelom tehnološkog sektora u industriji, u gospodarstvu. Turizam je važan faktor, ali ne može biti jedini. Reći ću, davno Američko ministarstvo obrane, Američku vojsku u 60. godina stvarala su najbolja američka sveučilišta, Ann Arbor, Stanford, Harvard, MIT i tako dalje. I to sam često naglašavao. To su modeli koji su poznati u svijetu. Takve modele, nažalost, mi nismo u stanju prihvatiti. 1998. godine dolazi u Zagreb američki ministar obrane, dr. William Perry, profesor matematike na Stanfordu, i drži predavanje Hrvatska bi trebala biti dio svjetskog gospodarstva u ICT sektoru. Nigdje ni jednog traga. Profesor Perry je postao počasni suradnik. Prevedite gledateljima ICTC. Informacijsko-komunikacijske tehnologije i tako dalje. Znači, to je jedan važan segment i reću kao čovjek koji dolazi sa Fakulteta elektrotehnike i računarstva, našeg najboljeg fakulteta, dođete sutra ili prekosutra na fair, vidjet ćete stotine malih kompanija tehnološkog sektora koje zapošljavaju najbolje talente koje Hrvatska ima, ali dobar dio tih talenata odlazi van. I moderna država se bori za one najbolje, za svoje talente. Taj fenomen brain drain, odlazak najboljih, je poznat u svijetu, ali mi smo ga zaboravili. Mi smo ga zaboravili i vrlo često se sjećam kad na moja vrata pokuca neko od mojih doktoranata koji je doktorirao, onda kaže, profesore, samo 2 minute, ja znam o čem se radi. Dobio sam ponudu koju ne mogu odbiti. 2 ili 3 tisuće eura. Znači, snažno, moderno hrvatsko gospodarstvo, snažna i moderna država mora u daleko većoj mjeri se oslanjati na one resurse, prije svega ljudske resurse, na svim razinama. Neću sad samo govoriti o ovom elitističkom dijelu, nego, evo, imamo izvanredne primjere. Lipik, Centar za umjetnu inteligenciju, jedna nevjerovatno interesantna interakcija između lokalne zajednice i mladih poduzetnika. Osijek, Centar za inovacije i tako dalje. Prema tome, da ne vjerujem da Hrvatska ima šansi i mogućnosti da poveća svoj gospodarski rast dugoročno na 5%, jer sa 3% nema ništa od onih nada sindikata da će plaće biti 1500 eura i tako dalje. Prema tome, ideja je da što je moguće više sve naše resurse fokusiramo u medijskom prostoru na to kako biti gospodarski jači, snažniji, jer o tome ovisi
naša nacionalna sigurnost, o tome ovisi modernizacija naših oružanih snaga i moja je percepcija temeljem ovog iskustva, neću reći u ovoj zadnje 20 godina od kad se nismo vidjeli, da ti procesi idu prilično teško. Postoje snažni otpori, neću reći iz različitih razloga, koji bi zahtijevali možda puno više vremena. Ali taj dio društva mora biti otvoren. Država mora biti partner u svim tim procesima, omogućujući da taj spin-off, ta znanja, ekonomija utemeljena na znanju, na visokim tehnologijama u Hrvatskoj cvate i da osigura ono što dugoročno želimo, a to je moderna država. Govorite pola knjige prošlosti, pola budućnosti. Kad je o budućnosti riječ, a vi ste general, sad bi čovjek očekivao da će vas o Švedsku i Finsku odmah pitati apropo NATO. Možemo i o tome. Ali puno zanimljivija mi se stvar nadaje. Švedska i Finska imaju ne ministarstvo, ali jedna ima komitet, a druga ima, mislim, ministarstvo za budućnost ili ministarstvo budućnosti. Vi ste to predlagali u Hrvatskoj prije par godina. Kojem predsjedniku? Ja bih ovako rekao, pustimo to generalu. Ja sam postao profesor puno više nego general. Znači, ja sam doktorirao 83. godine, prije toga diplomirao, magistrirao i tako dalje na Fakultetu elektrotehnike i računarstva. Rat se dogodio i u tom ratu, sukladno onome što sam radio i tako dalje, postao sam visoki časnik, general i tako dalje. Finska i Švedska. 2005. sam bio na jednom sastanku u Budimpešti, svjetski forum, ulozi znanosti u suvremenim demokracijama. I tad su mi kolege iz Finskog parlamenta dali jedan mali flyer na kojem su mi pokazali, gledajte, mi imamo odbor u Saboru za budućnost. Švedska ima i ministarstvo za budućnost. Postoje institucije koje o tim pitanjima strateškog, dugoročnog razvoja sustavno i organizirano razmišljaju. Na način da ona postaju dio medijske scene, političke scene. I na početku knjige sam napisao, pa Bože moj, svi pričamo o prošlosti, svi pričamo o Domovinskom ratu, operacijama, olujama, pismima i tako dalje. I rekao sam, ko u Hrvatskoj razmišlja o budućnosti? Toliko tih dnevnih operativnih poslova koji dolaze vrlo često neočekivano, onemogućuju da se država organizira i da na jedan sustavan, mudar, pametan, inteligentan način razmišlja o svojoj budućnosti. Ja neću govoriti o ministarstvu budućnosti na jedan klasičan stereotipan način kako to sada izgleda. Ne treba nam ministarstvo sa ministrom, ne treba nam ministarstvo sa uredima i stotinama ljudi. Dovoljno je da, neću reći, predsjednik vlade odluči da ima instituciju koja će se baviti tim pitanjima dugoročnog strateškog tehnološkog razvoja. Dva puta godišnje, ali u Hrvatskoj ima, ja bih rekao, pametnih, mudrih glava koji o tim pitanjima znaju puno i mogu pomoći. Ako oni mogu raditi za Indijsko ministarstvo obrane, za Švicarsku, za austrijske firme i tako dalje, onda znanje, iskustvo, ideje i razmišljanja tih ljudi trebamo staviti na stol. Ona moraju biti sastavni dio medijske scene ako želimo zaista da nam se budućnost dogodi na onaj način na koji predviđamo, želimo. Neću reći, evo, prošlo je 30 godina, 20 godina od kad smo se zadnji puta vidjeli. Viđali smo se, ali nismo u emisijama. Dobro, ti 20 godina vrlo brzo prođe. Mi bi sad trebali imati vrlo jasnu metriku. Kaže, mjere. 2040. ili, ne znam, 30. Hrvatski BDP mora imati sposobnosti kontinuiranog rasta. 3-5%. Ne 3-5, nego 5% i više. Kako se to ostvaruje? To je sastavni dio razmišljanja u drugog dijela ove knjige. Nema tu nekih tajni. To rade sve uspješne svjetske kompanije. To rade sve države koje vode računa o svojoj perspektivi, o svojim sposobnostima i tako dalje. Od principa istraživanja i razvoja u funkciji razvoja i jačanja gospodarstva, od rata za talente, znači najbolje koje treba privlačiti, najbolje koje treba stvarati, obrazovati, pripremati. Ako govorimo, neću reći o ministarstvu obrane ili nekom drugom, pa mi bi morali već sada znati koji su to ljudi idući 5 godina koji mogu biti kandidati za ministra obrane i tako dalje. Prema tome, ta strategija dugoročnog razvoja ljudskih resursa, takozvane agilne strategije, upravo ono o čemu sad govorim, mi moramo o tome razmišljati.
to mora biti dio naše svakodnevnice. Barem 5 minuta, neću reći, u dnevniku. Operativni, dnevni, svakodnevni poslovi. Ja se slažem s tim da oni iznenađuju ljude, da ljudi imaju interesa za nešto što se dogodilo, a nisu očekivali. Ne. Ali ta komponenta mora biti dio našeg razmišljanja. Ako toga nema u nama, ne govorimo o vladi, nego o svima nama, od pojedinaca, institucija i tako dalje. Pa imamo neke institucije kao što su, na primjer, Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti i tako dalje. Zašto oni ne razmišljaju o budućnosti? Kako toj budućnosti akademici razmišljaju, kako ju vide, kako ju sagledavaju i tako dalje. Pitanje je da li oni imaju za to resurse. Ali ja bih rekao, neko mora. Neko mora u ovoj državi definitivno o tim aspektima dugoročnog razvoja i naše budućnosti razmišljati da bi se ona dogodila na način kako danas očekujemo. Kad govorimo o tom oblikovanju budućnosti, vi stalno iznova, pa i pro domo suo, doduše ne za svoju korist, nego naprosto jeste profesor na FER-u, govorite o ulozi artificial intelligence, o umjetnoj inteligenciji. Način na koji ona oblikuje našu budućnost, recimo u njenoj ulozi u kreiranju dakle, savremenijih obrambenih snaga i tako dalje, oružanih snaga i tako dalje. Ima li svijesti o tome? To je, pazite, to je tako opće mjesto da bi me začudio odgovor da nema. Ja se nadam da da. Ali ja bih rekao ne u dovoljnoj i organiziranoj mjeri. Pred godinu dana je predsjednik Macron u Versaju sazvao direktore 120 vodećih francuskih kompanija da bi razgovarali o umjetnoj inteligenciji. Pozvao je sve francuske znanstvenike koji rade u američkim kompanijama, u Silicijskoj dolini i tako dalje, da dođu u Francusku i pomognu njen rast u području umjetne inteligencije. Ja ne govorim sad, neću govoriti, niti je to mjesto, o tome što umjetna inteligencija znači, ali vidjeli ste da Elon Musk kaže to je tehnologija koja će mijenjati svijet. Mi možemo razgovarati u Europskom domu i o nekim etičkim principima, političkim zakonodavstvu i tako dalje, ali mi moramo suštinski razumjeti što ona može napraviti danas, sutra. Ne? I u ovom dijelu knjige vi ćete vidjeti nešto čemu ja pišem, što su moja osobna iskustva, ne samo iskustva, nego objavljeni radovi. Ne znam, radovi, na primjer, primjena umjetne inteligencije u digitalnoj psihijatriji. Radovi u vrhunskim svjetskim časopisima kao što je Frontiers in Psychology. Nedavno objavljen, pred par mjeseci. Primjena umjetne inteligencije, strojnog učenja i tako dalje u predviđanju i sprječavanju poremećaja koji se odnose na mentalno zdravlje kao posljedicu COVID pandemije. To je jedan globalni fenomen, svjetski. Drugo, imate Cyber Psychology Behavior, isto američki časopis, gdje je 2010. u specijalnom izdanju objavljena jedna naša nova tehnologija kako se može pomoći psihijatrima koji, nažalost, imaju vrlo ograničene resurse. Prema tome, ta interakcija i ta zajednička suradnja psihijatra, psihologa, kompjutera, računarskih znanstvenika i tako dalje, neuroznanstvenika, je nešto što je uobičajeno. To, nažalost, kod nas nije stvarnost, a mislim da ideja o kojoj sam također u ovoj knjizi pisao, NATO centar izvrsnosti za mentalno zdravlje, koji je NATO osobno podržao. Znači, predstavnici NATO-a iz Norfolka, iz Virginije, gdje je centar za centar izvrsnosti u okviru NATO-a, su došli u Hrvatsku i rekli su je, vi ste ti, vi to znate, vi to trebate, imate ogromne probleme sa ratnim veteranima i mi smo spremni na svaki način vas u tom smislu poduprijeti. O tom bih volio da cijelo jedno pitanje posvetimo tome, jer to je vrlo važno. Prije toga ću samo pokazati da ne mislite da pričamo kaj god. Ovo je dakle brošura, flyer taj koji se dijeli uokolo od strane Finaca. To je finski taj, odbor. Kažem, odbor koji... Šveđani imaju ministarstvo koje se ne zove baš ministarstvo istine, ministarstvo ovo, ministarstvo opani, ministarstvo budućnosti, ali se slično zove. Vjerujte mi na riječ, to ne mogu sad pokazivati. E, vratimo se ovome. Naime, kaj? Riječ je zapravo o tome da ta AI, umjetna inteligencija, dakle artificial intelligence, pomaže i pri liječenju PTSP-a. Ja sad samo ne govorim o ovoj prošlosti odavde, o domovinskom ratu, govorim o tome da je korona uzela na razne načine, žrtve i danak, ne samo tjelesno, nego i duševno.
razni ljudi su ostali u tome, nikako da se od toga otrgnu, bez obzira bili oni pozitivni, pa pisali o tome. Neki ljudi su zaista imali problema od početka lockdowna nadalje, jer nisu svikli, mislim, na izolaciju i tako dalje, i tako dalje. Da se sad ovdje ne igram dijagnostičara. Na koji način ta umjetna inteligencija može pridonijeti liječenju ljudi, liječenju PTSP-a? Dobro, ovako, kad smo počeli, da ne bi djelovalo, sad se neko sjeti i onda preko noći ima neke ideje. Od ideja baš do stvarnosti i do vrhunskih znanstvenih rezultata se dolazi dugotrajnim radom. 2000. godine, već kad je, neću reći, završio Domovinski rat, političke turbulencije na hrvatskoj političkoj sceni i tako dalje, ja sam rekao u svom laboratoriju više se nećemo baviti vođenim raketnim sustavima, ajmo promijeniti temu. Zove me prijatelj, general Kapolar, kaže ubio se Marko. Marko, jučer bili smo zajedno. Ponovno se neko ubio, suicidi i tako dalje. I ja kažem, pa gledaj, pa to je toliko važan problem da vidimo što mi možemo napraviti. I rekao sam svom asistentu tada... Ja sam javno brojao u emisijama, priču morbidno, i prestao sam to govoriti, više mi je bilo užasno, neki 1720, sjećam se. Suicida. Preko 3000. Ali kažem, ja sam prestao tada to objavljivati. Da, preko 3000 ljudi. Ali gledajte ovako, da se vratimo na to. I onda sam rekao svom tada asistentu, danas već izvanredni profesor, Siniša Popović, rekao sam daj pogledaj da li se može nešto naći u literaturi oko virtualne stvarnosti i PTSP-a. I pronašli smo prve radove Barbare Rothbaum, Virtual Reality in Vietnam. I mi smo tad rekli, to je područje u kojem mi moramo kao inženjeri napraviti iskorak. Mi smo 2005. godine već organizirali prvu konferenciju u svijetu u Dubrovniku o novim metodama u dijagnostici i liječenju PTSP-a, gdje su došli ljudi iz 27 država, iz cijelog svijeta, Amerike, Francuske i tako dalje, da nabrajam Izraela i slično. To je bio vrhunski skup. Jedan pristup o kojem vi sad konkretno pričate, digitalna psihijatrija je jedno ogromno područje, zbog čega je ono važno. Ljudi, psihijatri, psiholozi imaju ograničene resurse. I u situaciji nakon potresa, nakon rata, nakon korone, nema više tih ljudskih resursa na strani psihijatrije, farmakoterapije koja se može s tim teretom nositi. I onda sam često znao isticati nakon rata u Iraku 20 miliona stanovnika i 200 psihijatara. Nemoguća situacija. Znači, umjetna inteligencija i metode digitalne psihijatrije omogućuju odgovarajući način liječenja, koji se u osnovi svodi, ako možemo tako reći, razumjet ćete, adaptivnu, kognitivno-behavioralnu terapiju baziranu na multimodalnoj estimaciji fizioloških sustava i primjenom virtualne stvarnosti. Šta se stvari radi? Stres, razumio sam. Da, stres ostavlja i stvara specifičnu neuralnu mrežu, kao što mi danas govorimo o socijalnim mrežama. Tako svaki stres, svako negativno iskustvo oblikuje u nama određenu neuralnu mrežu koja predstavlja naše misli, stanje našeg organizma i tako dalje. I cijela ideja je da se ta neuralna mreža koja pripada stresu, tragediji i traumi kroz jedan oblikovani, taj, kao što sam rekao, sustav automatizirane kognitivno-behavioralne terapije primijenjene na tim mjerenjima koje onda gledaju kako se u određenom sadržaju koji je vezan uz tu traumu ponaša naš cijeli sustav, naše disanje, naš rad srca i tako dalje i glas, promjene glasa i tako dalje. I sad kad pogledate radove, onda trenutni status pojedinca u trenucima asocijacije na traumu se karakterizira sa više stotina podataka. To je nešto što ne može nijedan psihijatar, nijedan čovjek napraviti. To radi digitalna psihijatrija ili umjetna inteligencija koja zaključuje i povezuje traumu, misao, asocijaciju sa našim sveukupnim stanjima. Znači, to je jedno područje koje, ja bih rekao, pruža veliku šansu suvremenoj psihijatriji. Ja ću vam reći, na kraju ti radovi naši, moji i naših suradnika se citiraju u svijetu gotovo svim državama i mislim da je to
jedno područje, jedna šansa koju nismo iskoristili. 2010. dolaze stručnjaci iz Norfolka, iz Virginije, kao što sam rekao, i kažu je, u Hrvatskoj treba napraviti NATO centar izvrsnosti za mentalno zdravlje. I sad ja razgovaram sa ministrom, sa načelnikom glavnog stožera i tako dalje. Onda ministar kaže jednom mom prijatelju, kaže šta me tupi sa tim nekim svojim stvarima, ne znam o čemu govori i tako dalje. Nakon toga su se odmah Mađari javili. Rekli su ne, mi ćemo to preuzeti, nek to bude u okviru našeg centra izvrsnosti za vojnu medicinu. Prema tome, postoje šanse, te šanse treba iskorištavati, jer ti mladi ljudi zaslužuju da budu dio projekata koje organizira država. Država tu mora biti ozbiljna partner. Neću sad govoriti o modernizaciji protivoklopnih vođenih raketnih sustava, čime sam se bavio gotovo cijeli svoj život i možemo, mislim da sam s tim završio. Mislim ćemo i o tome, jer se je to danas moderno. Pitat ću vas i kao generala. Mada je ovo zapravo jedan primjer da čovjek nakon Domovinskog rata ne samo da ne ostaje u prošlosti i nestaje na onome što je bio, nego ste naprosto nastavili da pače. Eto, počeli ste do te mjere raditi ozbiljnu znanost da ste doprli dakle, ovoga, i do ovih konferencija, ovih razina gdje su od 10 predavača 3 Nobelovca. Ali, što bi to značilo psihološko jačanje nacije? Sada obrnemo stvar, govorili smo o ranama, nevidljivim ranama Domovinskog rata, sad je i potresa, pa naravno i svih ovih stresova i trauma. Pa i ova situacija danas mi se pravimo kao da je ne notiramo, ali čujete, živjeti u sjeni pitanja hoće li neko, recimo nuklearne prijetnje, da to tako skratim, nije lagodno. Kako u takvom kontekstu psihološki jačati naciju, a vi o tome govorite? Pa gledajte, uvijek je pitanje kako smo došli do toga. Ne, ja sam bio na jednoj konferenciji NATO-a na kojoj se govori o strateškim komunikacijama. I u to vrijeme smo se bavili i počeli baviti ovim problemima mentalnog zdravlja, emocionalnog mozga i tako dalje. I u jednom prilikom sam otišao u Afganistan. Imao sam prilike razgovarati sa američkim generalom McChrystalom, koji je bio zapovjednik američkih specijalnih snaga i koji je tada rekao, pred 10 godina, prije nego što je rat završio, na ovaj način, kako vodimo rat u Afganistanu, nećemo uspjeti osvojiti, kako je on rekao, hearts and minds, local population. Znači, srca i duše običnih ljudi. Ako mi to ne napravimo, mi nemamo šansi u tom ratu. Ja sam razgovarao s drugim američkim generalima i tako dalje. Znate šta, general kad se nalazi na terenu u vojnoj operaciji, on nema vremena, niti mogućnosti, niti treba o tome razmišljati. Ali nakon toga smo gledali malo terorizam. Bio je onaj Molenbeek, Pariz i tako dalje. Onda smo govorili šta znače strateške komunikacije u radikaliziranim grupama koje su sastavni dio našeg društva, prikrivene, radikaliziraju se, a društvo nema osjećaja o tome. I tako su nastale te teme, emocionalno notirane, strateške komunikacije, objavljeni su čak u radovi, naši tu je Akademik Kostović, Institut za mozak, u časopisu američko-kineskom, US China Journal for Public Administration, gdje se govori o tom ponašanju grupa i strateškim komunikacijama. Strateške komunikacije ili postoje ili ne postoje. Ako ne postoje, onda vlada nekakav stohastički kaos. Ono što imamo danas su strateške komunikacije u Ukrajini. S jedne strane Rusija, koja je vrlo iskusna, ima vrlo talentirane, neću reći najbolje psihologe i tako dalje, provodi svoje strateške komunikacije već duži niz godina. Kao što je i bivša država. Nemamo biti naivni. Puno prije 1991. provodila strateške komunikacije kao pripremu za svoju oružanu agresiju. Prema tome, strateške komunikacije ili stvaraju preduvjete na nekom drugom terenu za agresiju, ili su dio nečega što je socijalna harmonija. Singapurski premijer pokojni, kad su ga pitali čemu može zahvaliti svoj tako brz i strloviti gospodarski rast, onda je rekao socijalna harmonija. I sad to znači i politička harmonija. To je sad vrlo aktualno. Koliko smo mi u Hrvatskoj harmonični kad su u pitanju neki strateški smjerovi važni za Hrvatsku državu? Nimalo.
Ne, ne, ozbiljno. Ja ću se svrčati. Koliko god se. Ja ću se svrčati. Ne, ne mislim samo da smo u... Dobro, na stranu. Mislim, mogu reći fundamentalno. Ne samo da nismo ovoga harmonični kad je riječ o nekim temeljnim pravcima, nego nismo harmonični ni u pogledu toga trebali ova država postojati. Sad znam da to vama ovako zvuči možda pre grubo, ali ja to stvarno mislim. Gledajte, da povežemo onu temu gospodarski rast i razvoj, budućnost i strateške komunikacije. Naša budućnost mora biti osmišljena odgovarajućim strateškim komunikacijama koje će doprinijeti socijalnoj harmoniji, koje će doprinijeti da stvorimo preduvjete za ubrzani gospodarski rast. Znači, to je jedan set mjera koji može biti dio programa onoga o čemu govorim, Ministarstvo budućnosti. Ne trebaju nam ministri, ne trebaju nam državni tajnici, ali nam treba ideja koja će imati potporu političku. Nadam se možda, iako sam razgovarao i sa predsjednikom vlade, ali on je toliko opterećen s tekućim dnevnim poslovima da ne stigne o tome razmišljati, ali mu treba pomoći. Ja ću reći, sad kad bi me pitali imena, ja bih vam rekao 10 imena koji su svjetske face, koji imaju pogled, koji imaju osjećaj, koji imaju reference i koje bi trebalo čuti. Ako je opet, vraćam se, Macron, Versailles, 120 direktora najboljih svjetskih kompanija, francuskih kompanija, Francuzi, vratite se iz Kalifornije, Silicijske doline, dođite ovdje. A zašto ne? Ajmo u jesen zajedno organizirati s Francuzima. Mi smo strateški partneri. Zrakoplov je tu. Jednu konferenciju o umjetnoj inteligenciji u modernizaciji oružanih snaga ili umjetnoj inteligenciji u modernizaciji hrvatskog društva i našoj budućnosti. Za to nam ne treba puno potpore. Mislim da to možemo napraviti i mislim da to može biti jedan iskorak u skladu s onim što piše u zadnjem poglavlju ove knjige, umjetna inteligencija i modernizacija oružanih snaga Republike Hrvatske. Nadam se da kolege koji stoje i sjede u glavnom stožeru i Ministarstvu obrane neće to shvatiti kao kritiku, ali moram reći poznavajući da su jako, jako osjetljivi. Jako osjetljivi. To treba shvatiti kao poticaj. Poticaj da zajedno razmišljamo, zajedno razgovaramo. Napisao sam negdje u šali u jednom dijelu ove knjige onog časa kad prvi hrvatski general doktorira na području umjetne inteligencije i njene primjene u oružanim snagama na nekom uglednom svjetskom sveučilištu, onda su počele promjene i modernizacije oružanih snaga. Bez takvih ljudi nema suštinskih promjena. Ne mogu baš svi generali doktorirati na političkim znanostima ili na nekom drugom fakultetu, prometnih znanosti i slično. Moramo taj STEM, moramo taj STEM provući kroz sve niše hrvatskog društva. Vi stalno spominjete SAD. Odavno sam nekome ko ima dakle, živi kontakt, ko surađuje, ko je zapravo... Vi ste tamo i studirali, ili tako? Yes. I predavali. Yes. E pa, odavno bih htio postaviti ovo pitanje. Zašto se u Hrvatskoj 90-ih stvorio dojam da je nama Njemačka sve i otac i mati, Genscherovi kipovi su ko Bruce Lee-evi u Mostaru, rađani otprilike i morfološki su slični. U svakom slučaju, Njemačka je bila sve i sva, a SAD je bio ne prešućen, nego uopće nedoživljen, kako bi se reklo kolokvijalno. A kada bismo zapravo tjerali mak na konac, Oluje ne bi bilo bez SAD-a, koje čega ne bi bilo bez SAD-a, a ne bi bilo bez SAD-a i potpore ni ovakve Hrvatske države. Zašto se ta uloga SAD-a, to partnerstvo, u javnosti prešućuje i ne, čini li se vama da slika uopće ne postoji značaj SAD-a za obnovu državnosti i za ovakvu Hrvatsku kakvu imamo? Pa gledajte, ja sam posvetio skoro, neću reći stotinjak stranica ove knjige, razvoju hrvatsko-američkih vojnih odnosa. Već negdje rane 1994. godine, kad je potpisan Vašingtonski sporazum, počinju naši kontakti sa američkim partnerima u Ministarstvu obrane, u CIA, Američkoj vojnoj obavještajnoj agenciji. I tu ne smijemo zaboraviti jedno ime. Krešimir Ćosić, pokojni ministar savjetnik u našem veleposlanstvu. Ostvario je prve kontakte.
1994. godine su ti kontakti intenzivirali. U ljeto 1994. godine dolazi američki ministar obrane. Neslužbeno. U Hrvatsku razgovaramo o američkom veleposlanstvu, o situaciji u Bosni i Hercegovini. Situacija u Bosni i Hercegovini je bila u to vrijeme globalni sigurnosni svjetski problem. Globalni sigurnosni svjetski problem. Kojem je kontaktna skupina na čelu s Lord Owenom nedorasla. Koji je otprilike na svim pregovorima govorio sljedeće. Ne možete za zelenim stolom dobiti ono što niste u stanju ostvariti na terenu. Srbi i JNA 1991. osvajaju, okupiraju 30% Republike Hrvatske. Hrvatska prije toga bila razoružana, teritorijalna obrana. Zbog svega toga tisuće i tisuće mladih hrvatskih branitelja je poginulo. Poginulo je. Tog treba biti svjestan. I u tim okolnostima američka politika pokušava ući u taj prostor da bi bolje razumjela krizu. I to počinje s našim kontaktima. 1994. američki ministar obrane, onda razgovori s njegovim pomoćnikom i tako dalje. Uključio se i Chris Healy, koji je sada američki veleposlanik u Beogradu, poznati veleposlanik Holbrook i tako dalje. I reću vam sljedeće, to se možda ne zna. U sred rata, 1994. jesen, zima, mi potpisujemo u Washingtonu sporazum o vojnoj suradnji. Ratni ministar obrane, gospodin Gojko Šušak, i američki ministar obrane. Zamislite šta je to značilo za percepciju sukoba u svjetskim odnosima, za Lorda Owena, za kontaktnu skupinu, za Srbe, koji su izmišljali, ako se na neki stari T-55 napisao Leopard, no su tvrdili da je to Leopard, njemački Leopard i tako dalje, Hrvatska uspostavlja vojnu suradnju s Sjedinjenim američkim državama. U ljeto 1994. godine potpisujemo sporazum sa američkom kompanijom MPRI, koja je tada bila mala kompanija, 50-ak ljudi i par miliona dolara. Moji prijatelji, generali Carl Vono, Sent i tako dalje, su vodili tu kompaniju. I reću vam, nakon potpisivanja sporazuma, koji se zvao Democracy Transition Program, znači put u demokraciju i tako dalje, demokratski obrambeni menadžment, ja sam rekao, s obzirom su vladale percepcije da su Srbi toliko jaki da Hrvatska vojska ne može ništa napraviti, ja sam rekao ovako, generale, skupit ćemo vas, idete s menom u Šepurine. I kad su došli u Šepurine i kad su vidjeli kako Hrvatska vojska provodi obuku zapovjednika odjeljenja i vodova, onda su rekli ovako, da smo mi tako provodili obuku, naši dočasnika ne bi izgubili rat u Vijetnamu. Drugi dan idemo u Klis, poslije 4. gardijskoj brigadi. Rekao generale Vono, sad krećemo direktno na Knin. Nemojte, nemojte, nemojte. Rekao, jel vi vidite da mi možemo? On je rekao, da, prenijeću svoja iskustva, svoju percepciju onima u američkoj administraciji koji misle da Hrvatska vojska nije u stanju osvojiti i obraniti svoje teritorije. I to je bila borba za promjene u percepciji. Srpska diplomacija, srpska vojska i tako dalje stvarala je mit o svojoj nepovjedivosti. I moram reći, i Holbrook je rekao, ne, ne smijete krenuti. 94. krajem 94. pada Bihać. Da je tada pao Bihać, bio bi završen rat u Bosni i Hercegovini, završen i u Republici Hrvatskoj. Čak su se tada čuli glasovi u američkoj administraciji da je rat završen, da su Srbi pobjedili, Karadžić, Mladić. O tome pričam i pišem puno više u ovoj knjizi. Nema mjesta u ovoj emisiji za detalje, ali vam moram reći da je američka administracija pravilnim razumijevanjem kroz svoje obavještajne službe, kroz Ministarstvo obrane osigurala da se novim prostorima stvori mir. I da ne bi vladala percepcija da su Amerikanci vodili Oluju, planirali Oluju, pred 4-5 godina kad govorimo o pismima... To je često navođeno. 4-5 godina bio je sudski spor u Chicagu gdje su pobunjeni Srbi tražili 10 milijardi dolara od američke kompanije MPRI i tad smo general Gotovina, Miljavac i ja potpisali jedno pismo za sud u Chicagu, da američki časnici, generali nisu ni na koji način sudjelovali u našim vojnim operacijama, njihovom planiranju, njihovoj provedbi, ali ta potpora politička i
je bila toliko važna i moram reći, ona je dovela do Daytona. Amerika je postala snažna, politički, a da nije puno investirala. Prema tome, u tom strateškom partnerstvu između Republike Hrvatske i u stvaranju Hrvatske države, a nadam se i u današnjem vremenu i u budućnosti, Amerika ostaje hrvatski strateški sigurnosni partner, broj jedan. Koje su sličnosti, a koje razlike sadašnjeg rata u Ukrajini i Domovinskog rata? Teško pitanje, skačemo s teme na temu, ali postoje sličnosti. Ono što mi odmah pada na pamet, 1991. godina je na snažnim oklopno mehaniziranim snagama želi za desetak dana okupirati Hrvatsku. Veliki, mudri analitičari, svjetski, Sipri i tako dalje, kazuju Hrvatska neće izdržati ni 14 dana. Ključ obrane u Domovinskom ratu na strateškoj razini, ne ulazeći u detalje, dobar dio knjige posvećeni toj temi, je upravo bila protivoklopna borba. Vođeni raketni sustavi... Birajući vizuale vidite da sam zapravo ovoga pretpostavio da je i lak odgovor. Kažete teška pitanja, ali oklop je odgovor. To je i u Ukrajini pokazano. To je pokazano i u Ukrajini. Nevjerovatno. Ruski generali pokušavaju na isti način snažnim oklopno mehaniziranim snagama ući u Kijev. Buča i mnoga druga mjesta, stotine i stotine tisuće tenkova oklopno mehaniziranih postrojbi i tako dalje, jednostavno su nestale. Vođeni raketni sustavi, nekad moja obsesija i ljubav, je tako, i danas su dominirali i bili su ključni. Ključ da u tih prvih 7 dana Ukrajina nije pala. I kad se sjetim onoga što smo mi radili 90. godina i kad smo rekli tamo gdje stane prvi tank, tamo gdje zaustavimo prvi tank, tamo će stati, jer nema pješaka. Ako nema oklopa napred, nema ni pješaka, nema pješačkih postrojbi i tako dalje, nema proboja crte i tako dalje. Prema tome, Ukrajina je pokazala jednu modernu strategiju sa strane ukrajinske vojske, koja je već godinama radila u nekim svojim laboratorijima, da ih ne navodim, na modernizaciji svojih postrojbi za protivoklopnu borbu sa onim svime što su dobili, Javeline i tako dalje i druge vođene raketne sustave, suspendirali su, eliminirali su bilo kakve šanse ruske vojske da brzo okupira Ukrajinu. I sad smo u nekoj novoj fazi rata gdje je to više pozicioni rat, teško topništvo, nažalost žrtve su civili i tako dalje. To bi bile sličnosti. Koje su razlike? Razlike su vrlo jasne i teške. Hrvatska tada nije imala pomoć ni od koga. Sjećam se kad smo prve fagote, Pula, cementara, brodovi, embargo i tako dalje skrcavali i direktno s njima na teren. Znači, nismo imali potporu koju ima danas Ukrajina. Sreća je da ima i to je dobro i to je korisno. I ta potpora šire međunarodne zajednice je važna za jedno strateško pozicioniranje. Kako će izgledati taj nastavak tih sukoba? Meni se čini da danas, nakon govora Putina, nekakav je osjećaj da pomalo traži takozvani exit strategy, znači strategiju izlaza iz ovog sukoba. Može li, kad već govorimo o ishodu, takozvani frozen konflikt, on je u toj postsovjetskoj situaciji vrlo čest biti, da sad ne navodim primjere, biti ishod ovog rata. Ja sam, kad me pitaju prijatelji, to na jedan manje ovoga, dakle, da sam koristio tehnički termin ili slikoviti način objašnjavao. Po meni bi to bio zapravo jedan užasan ishod, da Ukrajina postane krvareća rana Evrope i svijeta, da se taj ishod prolongira. Dobro bi bilo da se rat zaustavi, ali Ukrajinu doživjeti kao nekakav, eto tako, zamrznuti, stalno prijeteći konflikt, to bi bilo također nepovoljno. Pa gledajte, ako govorim možda o tri opcije, mislim da je ta najbolja, jer ona prva je bila ući u Kijev, uspostaviti svoju vladu. Dobro, to je. I nakon toga car, Velika Rusija, dugoročno prijetnja NATO u Njemačkoj i tako dalje, zapad, to se nije na sreću dogodilo. I ona druga krajnost da
koji bi željeli da Rusija doživi težak poraz, taj težak poraz vojnički bi mogao biti vrlo rizičan u smislu nepredvidivi reakcija kako će Putin i ruska vojna administracija reagirati. Prema tome, negdje u ovoj situaciji, nadam se, balansa snaga treba tražiti dugoročna rješenja. To nije jednostavno, jer ni jedna ni druga strana nisu zadovoljne. Ukrajina toliko žrtava ogromni, stradalim teritorijem, ni kriva ni dužna, da mora prihvatiti okupaciju neprihvatljivo. Rusija isto tako nastojaće svoja vojna osvajanja zadržati neprihvatljivo i za Ukrajinu i za čitavu međunarodnu zajednicu. Povlačenje ruske vojske, ja bih rekao, isto nije realno. Prema tome ulazimo u jednu fazu tvrdog, zamrznutog konflikta koji će s vremena na vrijeme eskalirati i mislim da će čitava međunarodna zajednica, a mislim da je jako dobro, da je jedinstvena, morati tražiti rješenja dugoročno. Da se vratimo na početak rata. Vi ste jedan od rijetkih koji ste expressis verbis govorili o tome da će rata biti. I izveli ste jednu neobičnu paralelu. Želio bih da je sad ponovite. Kažete da vam je pala na pamet paralela u psihologijama i psihološkim profilima Kadijevića, Veljka Kadijevića i Putina. Gdje je taj paralelizam? Pa gledajte, paralelizam možemo tražiti i na toj psihološkoj razini. Ja bih rekao puno više na razini Putina, s obzirom na njegovo iskustvo, KGB, uvjerenje u carsku Rusiju, uvjerenje u veliku Rusiju, ono, Amerika great again, Russia great again i tako dalje. To je ipak jedan psihološki profil koji je dao naslutiti, analizirajući njega, ponašanje njegove vojske i tako dalje, da je sukob neizbježan. I to su Amerikanci pravovremeno dijagnosticirali. Europa još uvijek je dovoljno naivna i neiskusna i nije vjerovala da će se tako nešto dogoditi. Što mislim, bilo nevjerojatno da će se Putin odlučiti na jednu takvu avanturu. Ne. Prema tome, u svim sukobima treba gledati i psihološke karaktere ljudi, ali ne samo psihološke. Mlađim gledateljima objasnimo, naime, kad ste izvodili, evo sad je tu Kadijević, tu analogiju, imali ste na umu nešto što mlađi ne znaju. Kadijević zapravo nije nikada vjerovao u mirno okončanje disolucije Jugoslavije. On je mislio od početka da je rat neminovan. Pa ja ću vam ovako reći. 1989. sam na jednom predavanju imao priliku čuti Kadijevića koji je rekao, piše u knjizi, svi oni koji misle da nekakvom demokracijom i demokratskim promjenama mogu ugroziti vodeću ulogu Jugoslavenske narodne armije i komunističke partije, varaju se, svim sredstvima ćemo braniti Jugoslaviju. I ja sam tada rekao svoje gospođi, stara, bit će rata, ona, ti si lud, ne. Prema tome, postoje uvijek neki rani indikatori u sferi ljudskog razmišljanja, ljudskog ponašanja, njihovih mentalnih sklopova koji daju naslutiti što bi se moglo dogoditi. Prema tome, INA, o tome se jako detaljno piše u ovoj knjizi, ko je i zašto započeo rat. Jugoslavenska narodna armija, koja je imala enormni budžet, koristila je nerazvijene pokrajine, trgovala je sa Sadamom Huseinom i Gaddafijem, bila je na neki način i prikriveni suport međunarodnom terorizmu i kad se sve to uzme u obzir, oni su branili svoje interese u državi koje je to bilo neprihvatljivo, nije važno, ali i međunarodnoj zajednici. I kad je šira međunarodna zajednica, posebno neke obavještajne službe, saznale šta INA radi sa Sadamom Huseinom, biznis i tako dalje, onda je takva politika bila osuđena na propast i ja bih rekao sve je to išlo u korist demokratskim promjenama koje su započele Slovenija i Republika Hrvatska. Nažalost, završilo je krvavim sukobom koji je omogućio, nažalost, takav konflikt koji je odnio stotine tisuća života, velike devastacije i tako dalje.
Kada svako slušam i kad govorite stalno iz prve ruke o vašim prijateljima, Amerikancima, generalima, to je sve razina koju svaku, svakoj državi mora respektirati, jer očito da imate u životu neke pozicije koje jedna je profesor na feru, a nešto su neke druge pozicije, eto, jer to za neki ipak ovoga se vi za uže krugove. Hoću kazati, kako to da predsjednik Mesić, da se vratimo u to razdoblje, jer sad možemo možda to gledati kao simpatičnu epizodu, to nije respektirao. Pa je tako, kaže se, u džuture, eto, među svim generalima. Ne kažem da iko treba dobiti tu, ne znam, ne otkaz, nego umirovljenje. Pogotovo zato što, gledajte, u svjetlu, recimo, današnjih ovoga situacija je nešto jako čudno. Tad su svi bili za to da se generale umirovi, jer se miješa u politički proces. Danas kad se generali miješa u politički proces par excellence, jer traže da predsjednik svojom odlukom, a to je politička odluka, ne pravosudna, donese bilo kako odluku, uopće ne govori sad o Perkoviću, Mustaču, dakle šta god, da odlučio dodjeli kiki bombona meni, to je politička odluka. Kad se u to miješaju, iako vi znate da im za te ljude simpatije, na kraju krajeva bio sam i vaš glasnogovornik u to vrijeme, što isto nije bilo ovoga omiljeno. Hoću kazati sad odjednom to, jes ima všeći i to nije miješanje politički proces. Kako gledate na to svoje umirovljenje? Je li vas i kod kolega Amerikanaca s čudom pitao pa šta se zbiva? Ovo je vrlo interesantna analiza s vaše strane, ja bih rekao vrlo korisna. 2000. godine, još dok sam ja sjedio u Ministarstvu obrane 98. 99. i tako dalje, kao zamjenik ratnog ministra Gojka Šuška, počeli su priče o Hagu, o haškim optužnicama protiv generala, zločinačkom poduhvatu i tako dalje. I ja sam rekao svima, gospodo, 95. da, ali nakon 91. morate analizirati kronologiju događaja. Rat je počeo 91. kad su počinjeni masovni zločini nad hrvatskim stanovništvom, nad stanovništvom u Bosni i Hercegovini. Dajte s tim krenite, a ne s 95. Prema tome, pokušalo se nešto kronološki reinterpretirati u odnosu na stvarnu istinu. I naše pismo tada, 2000. godine, general Bobetko je bio čelna osoba, ratni načelnik glavnog stožera, bio sam njegov jedan od najbližih suradnika i tako dalje. Respektirao sam sve te ljude i bez ikakvog dvoumljenja u našim razgovorima i konzultacijama potpisao sam pismo. Da li je trebalo ili ne na taj način reagirati, to sad ne bih komentirao, ali političke odluke su uvijek političke odluke. One ne gledaju ovo čemu ste vi rekli. Da li smo nešto suštinsko izgubili na kvaliteti modernog ministarstva obrane? Ja ću reći, ono je bilo moderno ministarstvo obrane. Mi smo tada imali vojno-tehnički savjet. Američki ministar obrane je dolazio i otvarao institut za obrambene studije, istraživanje i razvoj, na kojem je bilo 50 najboljih mladih magistara i doktora, centar izvrsnosti u današnjem institutu za fiziku. Znači, imali smo postdiplomski studiji na kojem su dolazili najbolji inženjeri matematike, fizike, strojarstva i tako dalje. To je sve uništeno. Zašto? Zbog pisma. Neprihvatljivo. Neprihvatljivo. O što ste rekli sada, se dogodilo pismo, ali to nije pismo koje su napravili generali. To je neko drugi napravio. Generali su instrumentalizirani, iskorišteni za nekakve pravosudne, političke interese. Ne bih želio više o tome komentirati. O onom pismu 2000. godine posvetio sam 10 ili 20 stranica u ovoj knjizi zato što vjerujem da smo bili prisiljeni tako reagirati, kao što se moram složiti da vrhovni zapovjednik mora u takvim situacijama reagirati kao što je reagirao, ali da se razumijemo, mi smo pokušavali razgovarati u Saboru i o Odboru za nacionalnu sigurnost i tako dalje, Odboru za branitelje i tako dalje, niko s nama nije htio razgovarati. Kad se sjetim profila i raspoloženja i generala Bobetka i generala Gotovine koji su bili prvi na toj listi, onda moram reći da tad nisam imao nikakvih dilema iza toga što smo napravili, koliko god bilo neobičajno i možda neprihvatljivo sa aspekta, ne znam, suvremenih demokratskih država, ali da je demokratski mehanizam normalno funkcionirao, to se sigurno ne bi dogodilo. Hvala vam lijepo.
završavamo tu, iako je očito da bi trebali sad započeti još jedan zanimljiv razgovor. Brzo je prošlo ovo vrijeme, hvala vam na vašem vremenu, hvala što ste došli u emisiju i vjerujem da će proći puno manje od 20 godina da se vidimo opet. Hvala vam na pozivu. Dragi gledatelji, hvala lijepo. Gledajte nas i sljedeći puta. Govorit ćemo nešto više o ovim situacijama nakon lockdowna, o PTSD-u, o liječenju tih svih duševnih pozljeda. Do tada svako dobro i doviđenja do sljedećeg srijeda.